4. rujna oči svijeta bit će uprte u našu metropolu, odlična atletika, zlatni olimpijci i novinari iz cijelog svijeta. Na Mladosti će se održati još jedno izdanje Hanžekovog memorijala, koje se ove godine poklapa i sa 100-godišnjicom Hrvatskog atletskog saveza. Hanžekovićev memorijal je zapravo nešto što hrvatskoj atletici treba. Treba iz razloga zato što je to jedan spektakularni međunarodni miting u kojoj okuplja naše najbolje i daje im šansu da se afirmiraju u međunarodnoj razmjeni sportskih rezultata, ali isto tako da ovi najviši najbolji atletičari mogu nastupiti i pred svojom publikom, što baš nemamo često priliku. Riječ je o 62. po redu Hanžeku, a od pretprošle godine manifestacija na Mladosti nosi status međunarodnog atletskog mitinga. Proračun ove godine iznosi oko 5,2 milijuna kuna, a grad Zagreb osigurava oko 3 milijuna kuna, što je 10% manje nego lani. No prvi čovjek grada siguran je da to neće utjecati na kvalitetu programa. Sva športska događanja, sva tri bitna športska događanja, Snježna kraljica, Hanžek i Zagreb Indoors su ne samo prozor Zagreba i Hrvatske u svijet, nego promiču Zagreb i Hrvatsku i kao športsku naciju i kao turističku destinaciju. Direktorica mitinga Ivana Brkljačić istaknula je kako očekuje da će ovogodišnji miting biti do 30% posjećeniji nego lanjski. Još uvijek se pregovara s atletičarima, a svaki dan liste će se popunjavati s 2 do 3 jaka imena. Ako smo prošle godine mislili da smo imali najjači miting do sada, onda definitivno smo se prevarili, jer nijedan miting ne može biti jači od onoga kad svoj grad može dočekati olimpijsku pobjednicu. Čestitam. Naša 22-godišnja zlatna olimpijka Sandra Perković ove godine osvojila je prvo mjesto u ukupnom redoslijedu Dijamantne lige u svojoj disciplini, a obranila je i naslove europske prvakinje. Pa kad sam 2006. prvi puta nastupala na Hanžeku, imala sam 16 godina i bacala sam 44 metra disk i bilo mi je super što sam bacala cure koji su bacali 62-3 metra, nekako sam bila glasnija kao neke dole. I sada kada sam ja ulozi tih cura koje bacaju malo više nego što sam to radila kao juniorka, iznimno mi je drago i uvijek mi je drago baciti pred svojom publikom, naravno u svom gradu, u Zagrebu, gdje pozivam sve ovom prilikom da dođu i da nas bodre, jer opet će biti kao i prošle godine, kako sam čula, bit će vrhunske zvijezde tu i bit će pravi atletski spektakl. Na zagrebačkom mitingu ove godine održat će se natjecanja u 16 disciplina. Po prvi puta nakon 15 godina nećemo gledati skokove Blanke Vlašić na mitingu, ali se mi nadamo da iduće godine kad se vrati da će popraviti onaj svoj fenomenalan skok od 2.08. I nakon dugo vremena imamo skok s motkom, a skok s motkom imamo upravo zbog mladog talentiranog atletičara iz Osijeka Ivana Horvata, koji je bio drugi na svjetskom juniorskom prvenstvu. Također ove godine i discipline 400 metara prepone neće biti. Prvi čovjek grada osvrnuo se i na uređenje Mladosti, gdje se trenutno radi punom parom. Prvi put je temeljito rekonstruirana staza na Mladosti. Nakon 2000. godine i mog početka prvog mandata od ova 4, kada smo stavljali rasvjetu, najzadovoljniji sam sada kako će izgledati Mladost, svih 8 atletskih staza na Mladosti. Ulaznice će biti u prodaji od subote, a cijene će se kretati od 1000 kuna za VIP tribinu do 15 kuna za stajanje. Očekuje nas spektakl, a Mladost će očito biti premala za sve zainteresirane.